Pozdrav svima, u ovom videu radimo izraze sa stepenovanjem i korenovanjem. Imamo ovdje prvi primjer, dakle ovdje imamo 9 puta 3 na minus 2. S obzirom da 9 možemo zapisati kao 3 na kvadrat, dobit ćemo tim množenje istih osnova, tako da ćemo to i uraditi. Dakle, umjesto 9 pišemo 3 na kvadrat, pa puta 3 na minus 2 prepisujemo. Ovdje imamo plus 4 puta, dakle 4 puta možemo zapisati kao 2 na 2, pa imamo puta. S obzirom da ovdje imamo na minus, dakle na minus 2, dakle ovaj razlomak ćemo samo recipročno okrenuti i podići na 2 stepen. Tako da ćemo imati 5 na 2 kroz 2 na 2. Zatvorimo ovu veću zagradu. I imamo ovdje podeljeno 10 na nulti, dakle bilo koji broj na nulti je uvijek jednak jedinici. Tako da ovdje imamo 1 plus 1, 1 dvanestina ili 1 cijelo i 1 dvanestina. I sad ovo je jednako. S obzirom da imamo 3 na 2 puta 3 na minus 2, dakle kada množimo iste osnove, onda stepene sabiramo, pa 2 plus minus 2, to je u stvari 2 minus 2, odnosno 3 na nulti. Dakle, imamo 3 na 0, pa imamo plus. Ovo 2 na 2, 2 na 2 se skrati, pa mi ostaje ovdje 5 na kvadrat. I sad ovdje mogu da pišem i put, ajde podeljeno prvo da ovaj mešovit broj pretvorimo na oblik razlomka. Dakle, 1 puta 12 je 12, 1 13, pa imamo 13 dvanestina. I sad ovo će dalje biti jednako. 3 na nulti, dakle rekli smo bilo koji broj na nulti uvijek da je 1. Plus, ovdje imamo 5 na kvadrat, a to je 25, pa ćemo pisati puta, dakle sad pišemo 12 kroz 13. I ovo je dalje jednako, 1 plus 25 je 26, puta 12, 13-ina. Skratimo 13 i 26 sa 13, ovdje 1, gore ostaje 2, što znači da će rezultat biti 2 puta 12, što je 24. I mi smo ovim rešili ovaj prvi primjer. Idemo na drugi primjer. Dakle, ovdje imamo samo jedan razlomak. 2 na minus 2 puta 5 na 3 puta 10 na minus 4 u brojocu i 2 na minus 3 puta 5 na kvadrat puta 10 na minus 5 u imeniocu. Ovdje možemo i ovako, s obzirom da imamo ove iste osnove, a razlomačka crta predstavlja deljenje. Dakle, ovdje imamo u stvari 2 na, pošto kada delimo iste osnove, onda ih oduzimamo, dakle ove stepene. Ovdje ćemo imati minus, pa u zagradi moramo da zapišemo minus 3. Pa imamo puta, sad imamo ova 2, dakle ovdje imamo 5 na 3, pa će biti minus 2, pošto oduzimamo stepene. I ovdje imamo 10, ovdje imamo minus 4, pa minus u zagradi minus 5. I ovo će dalje biti jednako. Dakle, 2 na, ovdje imamo minus 2 plus 3, puta 5 na, 3 minus 2 je 1, i puta, ovdje imamo 10 na, ajmo postupno, minus 4 plus 5. I ovo će dalje biti jednako, dakle, i ovdje imamo 2 na prvi, puta ovdje 5 na prvi, i puta, i ovo će biti 10 na prvi. Što znači da imamo 2 puta 5 je 10, puta 10 je 100. Dakle, ovdje nam je rezultat 100. I imamo još jedan primjer za ovaj video. Dakle, ovdje ćemo postupno prvo da rešimo ovo u okviru zagrade. Dakle, prepisujemo jednako i prepisujemo ovo 6 minus 4 puta. I pošto imamo 5 šestnestine na nulti stepen, dakle bilo šta na nulti stepen daje jedinicu, pišemo puta 1, pa sve to na minus 2. Pa ovdje sad imamo plus, pošto imamo negativan stepen, dakle razlomak samo okrenemo, gore ide trojka, dole će biti dvojka, pošto je na prvi stepen, dakle ostaje 3 kroz 2. Ovdje imamo minus 81 na minus 1 polovina, pošto imamo minus, to je u stvari 1 kroz 81, pa na 1 polovina. Pa imamo puta, pošto imamo ponovo negativan stepen, dakle ovaj razlomak samo okrenemo, 9 polovina, a pošto je na prvi stepen, dakle ništa
ne diramo. I to je dalje jednako. Ovdje imamo 6 minus 4, što je 2. Dakle, 2 na minus 2. Pa plus 3 polovine za sad prepisujemo. Minus. Ovo 81 na 1 polovina, kad imamo ovako na brojni neki razlomak. Dakle, to će u stvari biti kvadratni koren, pošto je dole dvojka, dakle to je kvadratni koren iz 81. Odnosno, zaboravila sam ovo 1 kroz. I ovdje imamo puta 9 polovina. I to će dalje biti jednako. Pošto je ovaj prvi je negativan stepen, dakle 1 kroz 2 na drugi ili ti 4. Da ubrzamo, ajmo 3 polovina, pošto imamo na četvrti, ajmo odmah da proširimo ovo sa 2. Pa će to biti 6 četvrtina minus. Dakle, sad ovdje imamo koren iz 81, to je 9 puta 9 polovina. I ovdje će 9 i 9 da se skrati. Ovo je dalje jednako. Dakle, 1 četvrtina plus 6 četvrtina, to je 7 četvrtina. I ovdje će biti minus 1 polovina. Ovdje proširimo sa 2. Dakle, 7 četvrtina minus 2 četvrtine i dobili smo rezultat 5 četvrtine ili 1 celo i 1 četvrtina. To je to što se tiče ovog zadatka, a i ovog videa. Pozdrav!